Preko noći, mladi muž ima djecu, obitelj, radi, krenuo u posao, dobi nalaze da ima starkom karcinom uhvatilo mu jedra kiču. Pluća, kad uhvati pluća, možeš reći da je skoro pogotov. I nema ga, ugasi se čovjek u par mjeseci. Kad nas stisne u životu, sve ono što je vama sada važno, sve ono što nam se čini sada važno, sve to nestane u neko malo. Sve nestane tog trenutka. A na površinu našeg srca i svijesti, izbiju stvarnosti za koje čovjek misli da ih je zaboravio. Vjerujte mi, to je istina. Čovjek se tada u teškim trenucima, ja bih rekao, to su momenti kada život najjače zaživi u vama. Na površinu svijesti vam dođu slike, mirisi, osobe, ljudi, događaje koje ste učinili zato jer ste voljeli. Miris pečena kruha vaših baka i djedova, miris vaših slavonskih ravnica, meni mora ili krša. Boja glasa one osobe koja je već godinama pokojna. Događaje za koje tek tada znate da se shvatilo živjeti. Ljubav je neuništiva. Inače bi ovaj život bio najveća nevara. Život je vječan ljudima. Ovdje smo u ovom polumraku pod svjetlima reflektora. Zamislite.